prekrasne magnolije i sve cvijeće koje cvijeta po našem Zagrebu, ali ne samo to, i ljudi uvijek nekako daju poseban obol cijeloj priči, pa tako i ono što nam slijedi u nastavku naše emisije. Tako, ono što nam slijedi je da je i Zet napravio svoju pjesmu, pa poslušajmo što su to Zetovci grada Zagreba, dakle, u ovim trenucima osmislili i napravili. Uvijek za Zagreb, uvijek za Hrvatsku. Zagrebački orkestar Zeta.